i nabrojili, onda biste vidjeli da je jedan veliki segment hrvatske društvene stvarnosti na ovim okruglim stolovima već obrađen. Ono što će akademija učiniti, ja sam to predložio, to će biti uskoro odlučeno i ja mislim da će se prihvatiti, mi ćemo otvoriti raspravu o stanju u hrvatskom društvu. I to tako da će to biti znanstvena rasprava u kojoj će netko preuzeti i obraditi jednu temu. Ciljano ćemo iz akademske zajednice pozvati one koji se s time bave, vrlo otvoreno o tome razgovarati. Naravno, jedna serija takvih izlaganja dovodi do nekakvih stavova koji će se na kraju prezentirati javnosti. Ali bi se za pojedinim temama ono što se zauzme reklo odmah sada, i to otvoreno, jer akademija, kad je 1861. bila osnovana, kad je Strossmayer to predložio Hrvatskom saboru, onda je bilo rečeno: Akademija znanosti i umjetnosti mora biti avangarda u svom društvu, to je njezin cilj, da pokreće sve ono što se znanstveno događa u našoj zemlji i da se bavi aktualnim društvenim pitanjima, ne na razini dnevne politike, nego iznad toga. I to je ono što mi činimo i što ćemo činiti. Meni je drago da smo danas ovdje iznijeli toliko mišljenja, ja sam tu zapisao sve, neću to ponavljati što je se bilo rečeno, ali ću to sublimirati kada budemo knjigu izvadili van, pa ću povaditi sve ove elemente kao mišljenja koja su iznesena na ovoj današnjoj raspravi. Mi ćemo ovim putem nastaviti i dalje. Mislim da je to način na koji ova akademija može utjecati